Dobar dan. Dobrodošli u matematiku 8. razreda. Današnja tema je rješavanje jednadžbi u skupovima prirodnih, cijelih i racionalnih brojeva. Moje ime je Lahorka Havranek-Bijuković. Najprije pogledajmo što ćete nakon ove lekcije moći, a to je rješavati linearnu i kvadratnu jednadžbu u skupu prirodnih, cijelih i racionalnih brojeva. Zatim, odrediti li pripada li rješenje jednadžbe skupu prirodnih, cijelih ili racionalnih brojeva. Te, konačno, rješavati matematičke probleme iz svakodnevnog života. A sada malo uputa za rad. Znači, pripremite papir i olovku, džepno računalo. Kod primjera ćete zaustaviti video lekciju i naravno zadatke pokušati riješiti sami. Provjerit ćete rješenja zadataka na kraju video lekcije. Riješiti kviz i naravno, ukoliko vam je još uvijek nešto nejasno, vratiti se na početak i pogledati ponovo. Ponovit ćemo na početku s kojim smo se sve skupovima susreli do sada i naučili računati u njima, a trebat će nam za današnju video lekciju. Najprije to je skup prirodnih brojeva koje smo značili sa velikim slovom n i u ovom slučaju naveli unutar vitičaste zagrade počevši sa najmanjim elementom, a to je broj 1. Dakle, skup prirodnih brojeva prikazat ćemo također pomoću Venovog dijagrama. Nakon njega bio je skup cijelih brojeva kojemu smo dodali dakle, na skup prirodnih brojeva nulu te negativne cijele brojeve. Skup z sadrži, odnosno nadskup je skupa prirodnih brojeva. Te treći skup o kojem ćemo danas govoriti jest skup racionalnih brojeva. To su brojevi koji se mogu prikazati u obliku razlomka i to koji u svom standardnom zapisu imaju brojnik iz skupa z, a nazivnik iz skupa prirodnih brojeva. Taj skup racionalnih brojeva je nadskup obaju ovih skupova i kažemo da je n podskup od z, a z je podskup od q. To se jako dobro vidi iz ovog prikaza pomoću Venovih dijagrama. Promotrimo sljedeći primjer. Ovdje na početku ovoga stripa učiteljica postavlja učeniku zadatak i kaže: Lena je kupila 3/4 kruha, a morala je kupiti i vrećicu po cijeni od 0,90 kuna, odnosno 90 lipa. Sve zajedno platila je 7,50 kuna. Kolika je cijena jednoga kruha? Ono što učenik treba napraviti jest naravno prevesti ovaj problem zapisan hrvatskim jezikom u matematički jezik, odnosno postaviti matematički zapis koji ga opisuje. Naravno, učiteljica postavlja učeniku pitanje, znate li rješenje? Ono što učenik mora napraviti jest on mora postaviti jednadžbu. Učenik će postaviti jednadžbu tako da uzme u obzir da je kupljeno 3/4 kruha, te jedna vrećica i sve zajedno je plaćeno 7,50 kuna. U ovom izrazu x je cijena kruha, dok je 0,90 cijena vrećice. Nakon toga trebamo riješiti linearnu jednadžbu s jednom nepoznanicom. Nas zanima kolika je cijena kruha. Cijena kruha bit će u stvari rješenje jednadžbe koje moramo odrediti. Ono što nas zanima, kakva će biti cijena tog kruha? Kakav će biti taj iznos? Hoće li iznos biti prirodan broj? Hoće li iznos biti decimalni broj? Pa riješimo najprije ovu jednadžbu i pogledajmo u kojem se skupu nalazi rješenje. Riješimo jednadžbu. Najprije prebacimo poznate veličine na desnu stranu po dogovoru. Oduzmimo. Sada se idemo riješiti ovog razlomka, odnosno koeficijenta uz nepoznanicu, pa cijelu jednadžbu podijelimo sa 3/4. To je isto kao da smo pomnožili sa 4/3, pokratimo i dobijemo da je x 8,80. Taj iznos je u stvari cijena kruha. Dakle, kruh košta 8 kuna i 80 lipa. Promotrimo kako je rješenje ove jednadžbe. Očito je da nije prirodan broj. Očito je da nije niti cijeli broj, jer je skup prirodnih brojeva podskup skupa z. Međutim,
8,80 jest element skupa racionalnih brojeva. Pogledajmo kako to izgleda u Venovim dijagramima. Dakle, 8,80 nalazi se u skupu Q, odnosno skupu racionalnih brojeva, ali ne pripada skupu Z, odnosno ne pripada skupu N. Ono što sada ne smijemo zaboraviti jest napraviti provjeru. Provjera se radi tako da se dobiveni broj rješavanjem jednadžbe uvrsti u prvi red jednadžbe. Dakle, zapisujemo u prvom redu jednadžbe umjesto x 8,80 i računamo ovaj brojevni izraz. I laganim računom dobijemo da je iznos na obje strane jednakosti jednak, što potvrđuje nama da je 8,80 u stvari rješenje jednadžbe. Naime, riješiti jednadžbu znači odrediti vrijednost broja x koji uvršten u jednadžbu umjesto nepoznanice daje jednakost lijeve i desne strane jednadžbe, što smo mi uspjeli i dobiti. Prema tome, u našem slučaju je x rješenje jednadžbe. Promotrimo na sljedećim primjerima, u primjeru drugom, imaju li sljedeće jednadžbe rješenje u skupu n. Pogledajmo najprije ovu jednadžbu. Uočimo da ovdje imamo i zagradu koje se moramo riješiti, pa pristupimo rješavanju. Tijekom rješavanja imamo na umu da se pri oslobađanju ove zagrade treba primijeniti svojstvo distributivnosti. Naime, minus 3 ispred zagrade množi svaki član u zagradi. Nakon što smo to primijenili, prebacujemo poznate veličine na desnu stranu, a nepoznate na lijevu. Pri tome se mijenja predznak svakoga od navedenih brojeva. Dobijemo da je to x je jednako minus 18. Znači, rješenje ove jednadžbe je minus 18. Što možemo reći o tom broju? Možemo reći da on sigurno nije prirodan broj, jer prirodni brojevi imaju pozitivni predznak, dok ovaj broj ima negativni predznak. On je definitivno element skupa Z i konačno sigurno je i element skupa racionalnih brojeva. U Venovim dijagramima to izgleda ovako. Znači, ne nalazi se u skupu n, ali nalazi se u skupu z. Samim time je i element skupa racionalnih brojeva. Promotrimo sljedeću jednadžbu. U ovoj jednadžbi imamo i razlomaka i zagrade, pa ajmo se najprije riješiti zagrade. Ponovno primjenjujemo svojstvo distributivnosti, izmnožimo, dakle, zagradu sa jednom četvrtinom, i dobijemo ovaj izraz. Sada nepoznanice prebacujemo na lijevu, a u ovom slučaju poznate ostaju na desnoj. Možemo se također prvo riješiti i nazivnika, što možda ne bi bilo loše, pa pomnožimo cijelu jednadžbu sa najmanjim zajedničkim višekratnikom nazivnika, to je 12. Sad dobijemo puno jednostavniji izraz i prebacujemo nepoznanice na lijevu stranu. Dobijemo minus 3x je jednako minus 3. Podijelimo cijelu jednadžbu sa minus 3 i dobijemo da je x jednako 1. 1 je element skupa n, odnosno jest prirodan broj. Naravno da je i cijeli broj, a time je i racionalni broj. U Venovim dijagramima to izgleda ovako. Dakle, 1 se nalazi u skupu prirodnih brojeva, a time i u skupu z i u skupu. Ova jednadžba ima rješenje u skupu n. U ovome C primjeru možemo uočiti jednadžbu postavljenu u obliku razmjera. Pa prisjetimo se kako se rješava razmjer. Razmjer se rješava tako da se pomnože vanjski članovi sa vanjskim i unutarnji s unutarnjim. To bi u ovome slučaju bilo 9 puta 2x plus 1 u zagradi te 6 puta x minus 5 u zagradi. Primjenjujemo svojstvo distributivnosti, rješavamo se zagrada i sljedeći korak je prebacivanje nepoznanica na lijevu stranu, a poznatih elemenata na desnu stranu, pri tome mijenjamo predznak. Dobijemo 12x je jednako minus 39. Dijelimo cijelu jednadžbu sa 12 i dobijemo razlomak minus 39 dvanaestina. Provjerimo može li se skratiti, može sa 3. I dobijemo minus 13 četvrtina.
Minus 13 četvrtina definitivno nije prirodan broj, nije niti cijeli broj, ali jest iz skupa racionalnih brojeva. Pogledajmo to u Venovim dijagramima. Znači, ne nalazi se niti u skupu n, niti u skupu z, ali se nalazi u skupu q. Znači, niti ova jednadžba nema rješenje u skupu n. Sada ću vas zamoliti da zaustavite video lekciju i pokušate ova tri primjera riješiti sami. Kada budete gotovi, provjerite u rješenjima koje se nalaze u posebnom dokumentu na kraju video lekcije. Promotrimo sljedeći zadatak. Njega ćemo i riješiti zajedno. Naime, pitanje glasi: postoji li mnogokut čiji je zbroj unutarnjih kutova 2320 stupnjeva? Povezat ćemo gradivo rješavanja jednadžbi i problema iz gradiva mnogokuta sedmog razreda. Naravno, ukoliko želite riješiti sami, možete sada također zaustaviti lekciju i pokušati riješiti sami. Prisjetite se jedino kako se računa zbroj unutarnjih kutova mnogokuta. A ja ću sada nastaviti. Najprije zapišemo da je n broj vrhova. Zatim sa kn označimo zbroj svih unutarnjih kutova mnogokuta sa 2320 stupnjeva. Nas zanima postoji li takav mnogokut, a da bi to saznali, mi u stvari moramo saznati koliki je broj vrhova tog mnogokuta. Znači, n je upitnik. Zapišimo formulu kako se računa zbroj svih unutarnjih kutova mnogokuta. To je n minus 2 puta 180. S obzirom da nam je poznata formula i znamo koliki nam treba biti iznos, izjednačit ćemo ta dva elementa. Rješavamo se zagrade, prebacujemo poznatu veličinu na desnu stranu i dobijemo da je n puta 180 stupnjeva jednako 2680 stupnjeva. Dobili smo linearnu jednadžbu, naravno u onom najosnovnijem obliku, pa dijelimo sa 180 stupnjeva. Količnik bi trebao biti broj vrhova. Pokratimo što možemo i dobijemo da je n 134 devetine. To nije prirodan broj. I postavljamo pitanje, može li uopće broj vrhova biti razlomak? Naravno da ne može, to mora biti prirodan broj. Prema tome, zaključujemo da n nije prirodan broj, a samim time, kako je u skupu racionalnih brojeva, ne postoji takav mnogokut jer broj vrhova mora biti prirodni broj. U sljedećem primjeru promotrit ćemo malo rješavanje kvadratne jednadžbe. Kvadratnu jednadžbu ste naučili, ajmo sada provjeriti kakva se mogu biti njezina rješenja. Pogledajmo primjer 5x na kvadrat jednako je 405. Najprije, da bi kvadratna jednadžba bila u svom osnovnom obliku, moramo se riješiti ovog koeficijenta uz kvadrat. Pa podijelimo cijelu jednadžbu sa 5. Dobijemo da je x na kvadrat jednako 81. Korijenujemo obje strane. Na lijevoj strani dobijemo apsolutnu vrijednost od x, a na desnoj strani znamo da je korijen broja 81 9. Apsolutna vrijednost od x je 9, što znači da imamo dva rješenja, x1 je 9, a x2 je minus 9. Jedno rješenje je u skupu prirodnih brojeva, ali drugo rješenje definitivno nije. Ono što smo sigurni da su oba rješenja u skupu z, a samim time i u skupu racionalnih brojeva. Dakle, u Venovim dijagramima to izgleda ovako. Prvo rješenje je u skupu n, drugo rješenje je u skupu z, a oba su istovremeno u skupu racionalnih brojeva. Promotrimo sljedeću jednadžbu kvadratnu u malo složenijem obliku. Najprije ćemo korijenovati lijevu i desnu stranu jednadžbe. Na lijevoj strani dobit ćemo apsolutnu vrijednost od 3x minus 4, a na desnoj strani 7. Apsolutna vrijednost ovog izraza može dakle biti 7, što znači da imamo dvije mogućnosti. Da 3x minus 4 bude 7, pa ajmo riješiti najprije po tom uvjetu.
prebacujemo, dobijemo da je 3x jednako 11, dijelimo sa 3 i x je 11 trećina. 11 trećina nije u skupu prirodnih brojeva, nije u skupu cijelih brojeva, ali jest u skupu racionalnih brojeva. Sad ćemo promotriti drugu mogućnost. Što ako je 3x minus 4 jednako minus 7? Ponovno prebacujemo, dobijemo da je 3x jednako minus 3, dijelimo sa 3 i drugo rješenje je minus 1. Minus 1 nije prirodan broj, ali jest cijeli broj i samim time je i racionalan broj. To u Venovim dijagramima izgleda ovako. Minus 1 jest u skupu z, a 11 trećina je u skupu q. Isključivo u skupu q. Promotrimo ovaj c primjer. Glasi a na kvadrat je jednako minus 36. Promotrimo dobro ovaj primjer. Idemo ga riješiti onako kako bismo riješili bilo koju kvadratnu jednadžbu. Dakle, korijenovat ćemo lijevu i desnu stranu. Koji problem nam se ovdje stvara? Stvara nam se problem sa korijenom iz minus 36. Pitamo se je li uopće moguće dobiti korijen iz minus 36. Postoji li takav racionalan broj a da vrijedi da je a na kvadrat jednako minus 36? Naravno da ne postoji, jer ako idete pomnožiti dva jednaka broja, bilo ona dva pozitivna ili dva negativna, predznak tog umnoška nikako ne može biti negativan broj. Zato kažemo da ova kvadratna jednadžba nema rješenja u skupu racionalnih brojeva. A nije iz skupa racionalnih brojeva. I u Venovim dijagramima to bi izgledalo nekako ovako. Prazna sva tri skupa, a taj A stoji negdje izvan i čeka bolje rješenje. Slijedi zadatak treći, gdje bi bilo dobro da zaustavite video lekciju i pokušate riješiti ove četiri kvadratne jednadžbe sami. Ako vam je jednostavnije, možete rješenja prikazati u Venovim dijagramima i samim time razumjeti malo bolje kojem skupu pripadaju rješenja ovih kvadratnih jednadžbi. Naravno, možete provjeriti rješenje na kraju u posebnom dokumentu, na kraju video lekcije. Promotrimo sljedeći primjer. Malo matematičkih problema iz svakodnevnog života. Slika na zaslonu ekrana postavljena je tako da je omjer njezine širine i visine 16:9. Koliku širinu treba odabrati da bi površina slike bila 1296 cm2? Naš zaslon izgleda ovako. A je širina, B je visina. Oni su u omjeru 16:9. Površina ekrana treba biti 1296 cm2. S obzirom da zaslon ima oblik pravokutnika, koristimo se formulom za površinu pravokutnika, koja glasi a puta b, odnosno širina puta visina. Nakon što smo uočili što se od nas traži i zapisali ono što nam je zadano, krenimo rješavati razmjer. Razmjer u kojemu se širina prema visini odnosi kao 16:9. Množim unutarnji s unutarnjim, vanjski s vanjskim i zapisujemo da je 9a jednako 16b. Podijelimo cijeli izraz sa 9 i dobijemo da je a jednako 16/9b. Nakon toga uzimamo formulu za površinu i pišemo da je a puta b jednako 1296. Umjesto a upisujemo 16/9b i množimo sa b. Primjećujemo da smo u stvari dobili kvadratnu jednadžbu. Sada ćemo se riješiti ovog koeficijenta 16/9, tako da podijelimo s njime, i dobijemo da je b na kvadrat jednako 1296 puta 9/16, kratimo i dobijemo da je b na kvadrat jednako 729. S obzirom da je ovo kvadratna jednadžba, ali mi tražimo duljinu stranice pravokutnika, mi ćemo uzimati u obzir samo pozitivno rješenje.
korjenujemo i dobijemo da je b jednako 27 cm. Međutim, to je visina zaslona. Nama treba širina. Zato odlazimo u izraz 16 devetina b i uvrštavamo umjesto b 27. Dobili smo da je širina zaslona 48 cm. Analizom rješenja vidimo da pripada skup prirodnih brojeva, skupu cijelih brojeva te skupu racionalnih brojeva. Gledajući Venove dijagrame to izgleda ovako. Dakle, 48 je u skupu n i on je time i element skupa z i element skupa q. Naš zaslon izgleda ovako. 48 cm širina i 27 cm visina. A sada evo jedan zadatak za vas da ga riješite sami. Zaustavite video lekciju i dobro proučite ono što je u zadatku zadano. A zadano je sljedeće. Riječ je o bočnom presjeku kuće, odnosno njezinog potkrovlja, koje ima oblik jednakokračnog trokuta. Ono što znamo je da je osnovica tog trokuta dvostruko dulja od njegove visine, te da je površina tog presjeka, samim time tog trokuta, 20,25 metara kvadratnih. Pitanje je kolika je duljina osnovice toga trokuta, te je li visina potkrovlja prirodni broj. Pri rješavanju ovoga zadatka imajte na umu kako glasi formula za površinu trokuta. Rješenje možete provjeriti kasnije sami u dokumentu na kraju video lekcije. Dokumentu s rješenjima možete pristupiti na ovom linku ili pomoću ovog QR koda. A za kraj, kako biste provjerili usvojenost ove naše današnje teme, mali kratki kviz u Genialiju i želim vam puno zabave. Nadam se da nije bilo preteško. Ukoliko je bilo nešto nejasno, pogledajte video lekciju ponovo. Želim vam puno uspjeha i vidimo se uskoro. Doviđenja!